Ovog bi se vozila osječkog prometnog redarstva građani trebali paziti vjerojatno i više nego policijskog, jer kamera montirana na njegovu krovu u sekundi bilježi prekršaje prometne prirode. U automatskom modu kamera sama prepoznaje, detektira i sama slika. Ovo je nadzorni centar u kojem stižu sve fotografije, radi se obrada i tada kazne, odnosno prekršaje stižu, počinje postupak i stižu kazne na kućne adrese. Ono što je važno da građani znaju, vi ste zaduženi za promet u mirovanju. Tako je, mi se bavimo isključivo prometom u mirovanju i znači riječ je o parkiranjima na nepredviđenim mjestima, to su nekakvi nogostupi, ceste, same prometnice, zelene površine, to je ono što mi pokrivamo. Ne samo vozilom i kamerom u automatskom modu, već i fotografiranjem od strane prometnih redara, ali i snimkama s kamera za nadziranje prometa. Je li tajno u kojim se lokacijama radi ili... Ne, imamo trenutno 5 onih starih lokacija, to je Ulica Republike, Županijska ulica, Trg Ivana Pavla II. To su nam prve kamere bile, sad smo stavili na Trg Slobode i još jednu ovdje bliže kod HNK u Županijsku. Tako da su to fiksne kamere, a mobilna je cijeli grad. Tolerancija postoji i iznosi 3 minute. U slučajevima transfera putnika u vozilo ili iz njega ili prilikom brzinskog utovara ili istovara. Svako nepropisno zaustavljanje ili parkiranje dulje od 3 minute podložno je kažnjavanju. Raspon kazni je negdje od 30 do 150 eura, ovisno o počinjenom prekršaju. I ukoliko je ta kazna plaćena u roku od 3 dana, ona je 50% manja. Tehnologija je u ovom slučaju puno učinkovitija i brža od ljudi, stoga osjećani oprez evidentiranih prekršaja više je nego ikada prije. Mi smo sad trenutno negdje na oko 500 kazni tjedno, što je značajan i povećanje u odnosu na ono prije kada su takvi iznosi bili mjesečni. Eto, dragi gledatelji, čuli ste i vidjeli sve. Pazite gdje parkirate i gdje se zaustavljate, jer Big Brother vidi sve. Pa tako vjerojatno i nas na parkiralištu za autobuse. Brzo.